Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju 7 dana. Današnji gost nam je predsjednik kluba Zaprešićana, Zaprešićan Ninoslav Gregurić-Bajza. Pa, gospodine Bajza, dobrodošli u emisiju. Dobar dan i, kako kažu, bolje vas našao. Hvala što ste me pozvali. Kako je zapravo nastao klub Zaprešićana i s kojom idejom, na kojoj ideji utemeljen? Zahvaljujući pokojnom profesoru dr. Nikoli Skledaru i grupi ljudi oko njega, gdje su bili Vinko Morović, gdje je bio Ivo Košir i tako dalje, da ne nabrajam, 2001. godine se rodila ideja za osnivanje zavičajnog kluba ili kluba Zaprešićana Zaprešćan, i klub je de facto i utemeljen 2001. godine i počeo je od tada djelovati. Znači, sad smo evo već u kojoj, u 13. i 14. skoro godini svoga rada, i uspijevamo sve ove godine realizirati planske zadatke i ostvarujemo ono što si zacrtamo unatoč skromnim sredstvima, ali evo, razumijevanjem grada Zaprešića koji nas tu podupire, razumijevanjem drugih sponzora, evo 13 godina klub djeluje uspješno i radi na svojim planovima i realizira uglavnom te sve planove. Pa evo, počnemo s onim što je najsvježije, a to je likovna kolonija koju klub Zaprešićana svake godine organizira. Pa kako je protekla ove godine? Jako dobro, na zadovoljstvo svih nas u klubu i na moje osobno zadovoljstvo. Dakle, mi smo i ove godine u početkom lipnja okupili jedan zavidan broj umjetnika, pretežno slikara, i to iz područja koje gravitira gradu Zaprešiću, ne samo dakle iz grada Zaprešića, nego i iz okolnih mjesta. Negdje otprilike oko 20 slikara nam se odazvalo i provelo jedan, ja želim vjerovati da je to i njima bio jedan ugodan dan u našem dvorištu kluba Zaprešćana, gdje su nam evo kao i do sada svojim radom i kroz svoje druženje ostavili lijepa djela, lijepe slike koje ćemo evo i kao i do sada ponuditi na humanitarnu aukciju krajem godine u humanitarne svrhe. Na čemu su namijenjene te slike, odnosno prihod od prodaje? Pa mi smo, kao i svaki puta do sada, još upravni odbor kluba još nije donio odluku konkretno kome će sredstva ići. To mi uvijek na jesen, prije nego što se aukcija održava, takvu odluku donesemo. Konzultiramo i Centar za socijalnu skrb Zaprešić i onda temeljem informacija koje dobijemo i podataka koje imamo, na upravnom odboru kluba donesemo odluku kome smatramo da su te godine ta sredstva najpotrebnija i kome će zaista najviše u tom trenutku koristiti. To ne mora biti isključivo fizička osoba, to može biti i pravna osoba ukoliko upravni odbor smatra da neko zavrjeđuje i da zaista u tom trenutku treba takvu pomoć. I koliko obično se prikupi? Pa evo, prošle i pretprošle godine smo skupili čini mi se i jednak iznos, bilo je negdje po 50.000 kuna, a ukupno smo do sada na svim humanitarnim aukcijama, bilo ih je 9, mi smo skupili 402.000 kuna ukupno. Moram reći, da ne bude zabune, da to nisu sredstva koja su sva dodijeljena u humanitarne svrhe, jer ljudi obično to krivo shvaćaju, mi moramo pokriti i troškove organizacije humanitarne aukcije. Tako da kad odbijemo te troškove, najveći dio tih sredstava, to je preko 3/4 ukupno prikupljenih sredstava, ode u humanitarne svrhe. Naravno, osim same aukcije i likovne kolonije, njegujete i razne druge aktivnosti, pa možda možete izvojiti neke na koje se najponosnije ili koje su možda najvažnije za klub? To su naše tradicionalne već aktivnosti koje su i svake godine mi ponavljamo u našim planovima rada i djelovanja. To su prije svega ona romobilijada s kojom otvaramo dane grada Zaprešića. Evo, uvijek se tako pogodi da smo mi nekako prvi, što nas posebno raduje, i tu su i naši mladi i najmanji sugrađani ti koji u stvari otvaraju te dane koje svi rado obilježavamo. Znači, tu je u sklopu toga dana grada Zaprešića, to je naša tradicionalna tribina koju održavamo sa gradonačelnikom grada Zaprešića, koji se uvijek rado odazove, i tribina koja je jako dobro posjećena i uvijek od interesa građanima. To je dalje u sklopu dana grada sudjelovanje naše na gospodarskom sajmu. Zatim izdvojio bi likovne izložbe koje održavamo u nekoliko puta godišnje, što u galeriji Anima u srednjoj školi, što u Zagrebu u suradnji sa Urihom i tako dalje. Tu je organizacija FA Festa zajedno sa Pučkim otvorenim učilištem.
Tu su i, tu i naša nakladnička djelatnost, evo spremamo se odmah da najavim pokrenuti izdavanje drugog izdanja knjige pokojnog profesora Skledara, Gruntanje o vinu. Ja se nadam da će i naš dugogodišnji član Čedo Streš sljedeće godine uspjeti izdati svoju fotomonografiju o mužikašima, gdje ćemo isto zdušno pomoći. Evo, to su tako te neke aktivnosti koje mi tradicionalno svake godine realiziramo. Kad ste već spomenuli nakladničku djelatnost, što je sve do sada izdano? Sad ste me zatekli, dosta tih knjiga smo mi izdali, dosta toga smo pomogli ili smo bili suizdavači i ne bi sad posebno nabrajao, jer onda će neko se možda naći pogođen ako ja se ne sjetim baš svakoga, znate. Naravno, dobro, u redu. A možete li možda ovoga istaknuti, što bi se rekli da je nekakav osnovni cilj samog kluba? Osnovni cilj je zacrtan u statutu kluba Zapreščana, to je dakle njegovanje tradicije ovoga grada, o izričaja ljudi koji žive u ovom gradu, i mi se toga držimo i uglavnom na tim pravcima i djelujemo. Da ne bi neko krivo shvatio, evo, ja prvi nisam rođeni Zapreščan, pa sam član kluba Zapreščana i predsjednik kluba Zapreščana. Dakle, mi prihvaćamo svakoga ko prihvati ovaj grad i ko prihvati običaje ovoga grada. Svako je dobrodošao i svako se može uključiti u rad kluba Zapreščana. Dapače, ja u zadnje vrijeme redovito pozivam prvenstveno mlade ljude da se uključe u klub, jer kad gledamo naše članstvo, mi smo već poprilično stari. I bojim se, ako interes mladih ljudi ne bude za uključenje u naš rad, da ćemo mi jednog dana, nemojte me bukvalno shvatiti, ali izumrijeti. A moramo mlade ljude privući. U tom smislu smo poduzeli određene korake i upravni odbor kluba će na svojoj prvoj sjednici poslije godišnjeg odmora donijeti odluku o formiranju odbora za mladež, gdje ćemo troje naših mladih sugrađana koji su pokazali ambiciju i došli su nam sa dobrim idejama uključiti i aktivirati u rad. Da bi, evo, malo reklamirao i privukao i na ovaj način mlade ljude, mi kao upravni odbor smo učinili jedan mali napor, pa smo u zadnje vrijeme uz pomoć naših sponzora pristupili uređenju dvorišta kuća koje koristimo. Smatramo da bi to moglo biti zanimljivo mladim ljudima da u jednom uređenom dvorištu organiziraju neke svoje aktivnosti. Mi ćemo ih uvijek kao upravni odbor u tome poduprijeti. Možete li možda reći koliko članova broji klub ovoga? Taj broj varira. Mi kad gledamo članstvo u klubu, mi onda govorimo aktivni i pasivni članovi. Šta to znači? Znači, aktivni su oni koji su nam platili članarinu za tu godinu, a pasivni su oni koji u ovom trenutku ili su zaboravili ili im baš nije zgodno da plate, imaju drugih prioriteta, razumijemo financijsku situaciju, pa toleriramo, ali mogu reći da se ta brojka kreće otprilike negdje oko 120-130 ljudi. Uh-huh. I možete li možda istaknuti nekakve osnovne ciljeve ili planove u nekakvoj bližoj budućnosti? Pa trenutno smo najviše okupirani, evo, uređenjem toga dvorišta. Ja to stalno ističem, tu smo negdje pri kraju, još nam ostane da malo travnjak sredimo i da i taj dio priče završimo. Pa evo, koristim priliku da se i na ovaj način putem Zaprešićke televizije zahvalim dobročiniteljima, odnosno sponzorima, koji su nam stvarno pomogli da evo to dvorište dovedemo u red. Htjeli bismo još malo i kuću iznutra srediti za one zimske mjesece, jer imamo isto tako u planu malo se aktivirati u tom smislu da ta kuća bude iskorištena ne samo za sastanke tijela kluba Zapreščana, nego za aktivnosti koje su planom rada kluba zacrtane, dakle da i zimski mjeseci budu ti koji će se unutar kuće, unutar prostora koji koristimo, koristiti. Mislim da postoje uvjeti za rad, samo trebaju te svježe ideje i trebaju pokazati mladi interes. Tako da mi je to sad, ne meni, nego i nama kao upravnom odboru, da nam je to glavni cilj. A ne znam da li smijem, kad već o tome razgovaramo, pohvaliti i one članove kluba koji u svakom trenutku se odazivaju i dolaze kako na sjednice, tako i na te aktivnosti kluba, jer nisu ni svi članovi isti. Neki su nam redovito tu u svakom trenutku kad god neku akciju imamo, a neki baš i nisu, neki su samo članovi, ali i njima hvala što su članovi i što na taj način podupiru rad kluba. Možete možda usporediti kako ti je izgledalo na početku kada je tek osnovan i danas?
Pa teško je meni uspoređivati kako je to bilo u početku kad je klub osnovan, ja još nisam niti bio u Zaprešiću. Ja sam u stvari došao u Zaprešić 95. godine, a 2001. godine je klub počeo. Tako da, pošto tada nisam ni radio u Zaprešiću, ja sam bio spavač zaprešićki, gdje sam samo kao i mnogi drugi koji rade u Zagrebu noćio tu, pa nije bilo puno vremena za ove aktivnosti. Ali ono što znam da svi moji prethodnici, pa evo i ja kao predsjednik, zaista pokušavamo taj klub održati na životu i nalazimo u njemu i nešto lijepo i nešto sadržajno. Nije to samo realizacija izložbi, nije to samo realizacija književnih večeri, nisu to samo nakladnička djelatnost i da ne nabrajam tako dalje. To su prije svega lijepa druženja sa ljudima, koji su ovdje rođeni, koji su autohtoni, ali i sa onima koji su prihvatili taj grad i koji su odlučili da taj grad bude njihov grad za svoj daljnji život, kao što sam ja jedan od tih. I evo, dakle, pozivam sve, dođite, uključite se, to je lijepo druženje. Sad su ovi slikari koji su bili na zadnjoj likovnoj koloniji vidjeli da je to zaista ugodno, oni se tu skupe, oni se podruže, mi njima organiziramo roštiljadu, oni se u našim prostorima opuste i u tom druženju i ispunjeni su i zadovoljstvom, a i evo mi dobijemo nešto kvalitetno i konkretno što će opet nekome od naših sugrađana pomoći. Evo, gospodine Bajsa, puno vam hvala na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Samo smo ponovo za tjedan dana. Do tada lijep pozdrav.